Evo, ušli smo u 2023. godinu i najzanimljivija godina bi trebala biti upravo u Hajduku. A što očekivati od Hajduka u 2023. godini pričat ćemo baš danas. Dobrodošli na moj YouTube kanal. A od Hajduka prvo i osnovno što možemo očekivati to je promjena formacije. Igrat će se sa tri obrambena igrača u zadnjoj liniji. Afirmacija novih mladih igrača, te stvaranje novih projekata kluba, dovođenje nekakvih pojačanja igračkih koji bi trebali biti u početnoj postavi Hajduka i trebali bi gledati najoriginalniji, najprepoznatljiviji i najinteresantniji nogomet u prvoj HNL. Zašto tvrdim ovo za najoriginalniji i najprepoznatljiviji nogomet i promjena sustava formacije? Pa na staru godinu, kao što svi znamo, Hajduk je obznanio da je Ivan Leko novi glavni trener Hajduka i on je u dosadašnjim klubovima, u klubu Brižu, Al-Ainu, u Šangaju i u Royal Antwerpenu, on je igrao tim varijacijama formacije 3-5-2. I on će to odigravati u Hajduku, kao što smo mogli vidjeti na pripremama. Jako zanimljiva će biti lijeva strana, gdje će Melnjak zauzeti poziciju lijevog stopera, dok će Emir Sahiti biti lijevo krilo, lijevi wingback, i to će biti jako zanimljivo za gledati. Ova formacija i ova taktika od Ivana Leke će biti prepoznatljiva po visokom presigu, visokom intenzitetu igre i nadamo se da će to igrači moći odgovoriti na trenerove zahtjeve i da će to donijeti rezultata. Afirmacija novih mladih igrača počinje prvo od toga što smo prije nove godine imali prodaju dva projekta kluba, Stipe Bijuka i Marina Ljubičića. Kao što svi znamo, Stipe Bijuk je prodan u Los Angeles FC. Los Angeles FC je prošlogodišnji prvak američke MLS lige i to je treći najveći izlazni transfer Hajduka u povijesti nakon Nikole Vlašića u Everton i Nikole Kalinića u Blackburn. Na ime tog transfera Hajduk je uprihodio 6,5 milijuna eura plus bonusi. Dok je na drugu stranu Lask iz Linca napravio svoj najveći ulazni transfer, otkupivši ugovor Marina Ljubičića koji je kod njih bio na posudbi i koji je pokazao svoju klasu baš kod njih, i oni su ga otkupili za 2,4 milijuna eura. Što se tiče daljnjih odlazaka, tu imamo sljedeće igrače. Josip Vušković je posuđen saudijskom klubu Al-Faiz Aliju, David Čolina je prodan u Augsburg, Ivan Šarić je potpisao za slovensku Muru, Jani Atanasov je na putu prema poljskoj Krakoviji i raskinuti su ugovori sa Kristijanom Dimitrovim i sa Samuelom Edulkom. Znači, za sad imamo nekakvih 8 igrača koji su napustili klub, a u klub su došli, samo koliko ja znam, vratar Lučić i sa posudbe vraćen Letaj za lijevog beka umjesto Čoline. I mislim da ćemo u ovom prijelaznom roku do 15.2. sigurno imati najavu kojeg značajnijeg pojačanja. Trenutni roster Hajduka može biti veliki problem, a može biti i velika prilika. Veliki problem može biti u tome ako ne dovedemo određeni broj pojačanja i ako se ne afirmiraju mladi igrači. Trener Leko naglašava da je njemu potrebno 16 do 17 igrača koji uvijek mogu konkurirati za prvu ekipu. Ako on bude imao manji broj igrača, sam intenzitet igre i sustav igre dovešće do velikog trošenja igrača i neće se moći odgovoriti na sve ove upite koje traži trener od igrača kroz polusezonu. Doći će najvjerojatnije do pada forme i do loših rezultata. Ja ne bih volio da se to dogodi. Ali ovdje imamo i tu veliku priliku. Znači, možemo sada afirmirati mlade igrače i
od ovih transfera ostalo je vjerojatno dovoljno šoldi kako bi se mogli kupiti ili kako bi se ugovorom moglo dovesti nekog, neko značajnije ime i da on bude konkurentan za prvu ekipu Hajduka. Budući projekti kluba bi u po sadašnjim nekakvim pogledima na mlade igrače u Hajduku trebali biti prvenstveno Rokas Pukštas, Karlo Sentić i Luka Vušković. I tu još ima jedna skupina mladih igrača koji su prema trenerovim riječima dobro odgovorili na pripremama i oni sa svojim inatom, zalaganjem i sa svim mogu uvijek konkurirati za prvi sastav i ugrabiti nekoliko minuta za svoju afirmaciju i za svoj napredak. O pojačanjima danas neću pričati jer o pojačanjima najvjerojatnije samo mogu znati predsjednik Jakobušić, naš sportski direktor Mr. Niko i trener Leko i oni će vjerojatno u dogovoru točno znati što njima treba na terenu i oni će dovesti adekvatna pojačanja. Moje mišljenje je da sigurno hoće. A ako i ne nađu nekakav profil igrača, vjerojatno će pričekati kroz 6 mjeseci da vidu koga mogu dovesti na ljeto kako bi napravili strategiju kluba. Moram spomenuti da je i konkurencija isto tako oslabljena. Prvenstveno ovdje govorim o Osijeku. Osijek je prodao Lazla u Panathinaikos i prodao je Belju u Augsburg. I tu se vidi da Osijek vjerojatno ima samo prvenstveni cilj ulagati u stadion Pampas, a onda će vjerojatno i kroz mlade igrače nekako stvarati ekipu. Dinamo je prodao Mislava Ošića u Southampton i Dinamo ima jednu lošu situaciju u klubu zato što su se struje u upravi jako, jako dobro sukobile i mislim da će to utjecati i na trenera, i na igrače, i na predstave na terenu. I ovdje vidim jednu veliku priliku Hajduka u ovoj proljetnoj polusezoni u prvoj HNL ligi. Hajduk ima također ovo nezgodno gostovanje u Osijeku u Hrvatskom nogometnom kupu, ali ako to prođe onda smo na dobrom putu da dođemo barem do finala i da probamo obraniti titulu u kupu. Mislim da ćemo se i dobro pofajtati sa Dinamom u ligi, ukoliko se kompletiraju ta pojačanja i sve ostalo, mislim da smo na dobrom putu da gledamo jako, jako zanimljivo proljeće za Hajduka u prvoj HNL i u kupu. Što se tiče prve utakmice, evo igra se protiv Šibenika na Poljudu. Nadam se da će biti jako dobra utakmica. Nadam se pobjedi Hajduka, jako dobroj predstavi. Do tada i do idućeg videa, zdravi i veseli bili. Pozdrav, bog!